pozdrav u ovom podcastu sam ulozi voditelja i građana i razgovaram sa Igorom Jurčićem, kandidatom HRS-a za gradsko vijeće grada Mostara. Igore, ti si moj kolega inženjer, pored ostalog si doktor znanosti, docent na fakultetu, oženjen obiteljski čovjek, već u, možemo reći, ozbiljnim godinama, ozbiljna karijera iza tebe. I sad prvi put u životu našao se u političkoj areni, konkretno nalaziš se na listi HRS-a za gradsko vijeće grada Mostara. Pa evo sad te ovako pitam, odakle tebe i što ti ovo sve treba? Pa, dobar dan prije svega. To me puno ljudi pita. Puno ljudi koji me poznaju i znaju da sam apolitičan i da politika mi uopće nije bliska, kažu otkud tebe tu i zašto ti je ovo trebalo. Moj odgovor je uglavnom isti, odnosno ne uglavnom već isti, zbog mog sina Antonija. Jer moj sin Antonio je dijete s teškoćama u razvoju iz spektra autizma i mogu reći slobodno i otvoreno da djeca i ljudi s teškoćama u razvoju u ovom gradu su građani drugog reda. Neke stvari su se pomakle, neke stvari su napredile naprijed, ljudi na ulici prepoznaju, znaju što je to, ali institucije jako malo prepoznaju i još uvijek ima određenih ljudi koji ne mogu prihvatiti to i misle da su ta djeca razmažena i tako dalje. Znači, cilj mi je pokušati promijeniti puno toga i u institucijama, ali i u samom gradu Mostaru. Znači, promijeniti da ljudi počnu prihvaćati tu djecu kao sebi ravne, znači samo kao malo specifično i malo drugačije, ali nisu ni čvaknuti, ni ludi, ni ništa drugo. To su samo djeca koji imaju malo drugačiji pogled na život. Razumijem. Pored tvoje osobne obiteljske situacije, konkretno sa tvojim sinom, šta je još ono što, pretpostavljam da to nije baš isključivo, možda je glavni motiv, ali šta je još to što tebe kao čovjeka, kao građana, recimo ono ovako narodno rečeno, nervira i šta bi želio promijeniti i poboljšati? Pa evo, sam si rekao da smo kolege elektrotehničke struke, ja sam diplomirao, magistrirao i doktorirao smjer telekomunikacije i informatike. Ono što ti mogu reći, cijela Bosna i Hercegovina, cijela naša država, ne samo grad Mostar, zaostajemo ogromno puno za naprednim svijetom. Mi zaostajemo, ako usporedimo se sa Republikom Hrvatskom, zaostajemo jako puno. A sad pazi, Republika Hrvatska je po DESI indeksu, to je indeks koji se mjeri u Europskoj uniji, koji mjeri digitalizaciju u gospodarstvu i u društvu, tek na 20. 21. mjestu, znači na početku zadnje trećine. A ta Hrvatska ispred nas miljama. E sad mislim gdje je Finska, gdje je Švedska, gdje je Nizozemska, Luksemburg i tako dalje. Znači, cilj mi je pokušati. Mi ne možemo tako brzo sustići taj napredni svijet, ali iz godine u godinu mi povećavamo naše zaostajanje. Znači, cilj mi je pokušati se uključiti kako bi ako ništa to zaostajanje zaustavili ili počeli ga smanjivati. I o tome pišem i znanstvene radove, radim i sa drugim ljudima i u praksi i u teoriji i istražujem i mogu reći da iz godine u godinu to zaostajanje se nažalost samo povećava. Da, evo, konkretno, svi mi ono pratimo nekako, Hrvatska nam je susjed, s njom smo povezani, gledamo kako je tamo, imamo rodbine, konkretno ja imam sestru, ona meni govori, je građan, sustav super, odeš kod javnog bilježnika, on automatski onaj, radiš neki ugovor, nebitno koji, automatski onaj, ide to u poreznu, dobiješ onaj, koveto rješenje od porezne, dok u nas moraš onaj, pa to su te podočasti po institucijama da završiš. To su te prednosti digitalizacije. Pazi, ja imam hrvatsku osobnu, kao i svi mi, svi smo, većina nas, jeli, hrvatski državljani, i ja sada ako želim izdati putovnicu, mogu to napraviti iz, što se kaže, topline svog doma. Uplatiti novac, podnijeti zahtjev, a pošto mi slika nije starija od 5 godina, tu istu sliku iskoristiti za putovnicu i samo kliknem tamo na internetu gdje želim preuzeti putovnicu. Kad mi bude gotova, odem u policijsku postaju Metković, Imotski, Makarska, gdje god i preuzmem putovnicu. Bez čekanja, redova, bez ništa. Sada sam trenutno u fazi vađenja papira, kako ovdje kod nas kažu, ganjam papire za svog djeteta, za neki dječji doplatak i tako dalje. Da ne znam ljude koje znam, da mi ne znaju uputiti gdje šta treba izvaditi, ja bi još uvijek lutao i hodao od instituta. Ajmo da si kupio koju bombonjeru usput. To o tom potom, ali razumiješ, da nije toga, nego znam ljude pa kažem gdje će taj papir, gdje će tu, pa mi pomognu. Inače bi ja još uvijek možda hodao po gradu od jedne institucije do druge, od ureda do ureda i tražio gdje koji papir izvadi, da bi na kraju to uspio predati tamo gdje trebam, na mjesto gdje trebam predati. Slažem se. To je ono u principu što većina naših građana
bi trebala imati, a vjerovatno to još nije skužila. Konkretno ideš katastar, grunt, rodni sve, list, sve. Nema potrebe, evo mogu ja konkretno reći, kad ideš u katastar, želiš izvaditi neki dokument, ti tamo dođeš, kažeš želim to i to, onda tamo gospođa ili gospodin koji rade, daju ti onaj neki listić sa nekim brojem žiro računa, idi uplati, pa onda ti tamo ideš neku banku, pošto čekaš red, pa se onda vratiš, pa onda opet čekaš da dođeš na red, daš neku uplatu, to je to. A zašto ti sada iz topline svog doma to preko mobitela? Ovo se sve može pojednostaviti. I ne treba neka pamet, mi smo dovoljno pismeni da to možemo raditi. Mi smo dovoljno pismeni i postoje svjetska i europska iskustva, znači te sustave samo treba prekopirati i prilagoditi nam. I za katastar, i za rodni list, i za uvjerenje u državljanstvu, i za kućnu listu. Evo, danas sam vadio to, pa zato napominjem šta je to. To se sve može s jednim ili sa par klikova napraviti i gotovo. Isto kao što sad plaćamo račune, do prije neki dan sam čekao u redu u pošti, sad jednostavno preko aplikacije na mobitel platim račun, isprintam, sebi potvrdu imam, ako ne želim mogu sačuvati na mobitelu, odnosno na sustavu, tako da imam priznanicu, tako plaćam i u Hrvatskoj, ako nešto treba, znači preko ovoga elektronskog bankarstva, mobilnog bankarstva, i to je puno olakšava život. Puno olakšava. Strati vrijeme i uštedi. Tako je. Slažem se, isto tako ja bi našim građanima napomenuo da mi svi imamo pametne telefone koji su u rangu svjetskog prosjeka, čak i bolji možda većine, a nažalost onaj koristimo samo, samo za igranje igrica ili za gledanje YouTube, TikTok, to je to. A postoji puno toga što se može iskoristiti. Zašto su oni napravljeni u principu. Ali naravno, grad treba imati svoju infrastrukturu da bi mogli ti mobiteli to, da bi ih mi mogli pravilno iskoristiti. Slažem se, ja moram reći da se ja od gradske uprave 4 godine očekivao da će se neke stvari promijeniti. Evo, ja moram reći svoje iskustvo. Jednom sam došao u katastar i onda sam ja rekao, a mogu ja vama da ja mobilni bankarstvo uplatim i dajte mi mail, da ja na vaš mail pošaljem tu potvrdu i onda vi sprintajte što ja sad trebam ići negdje. Tako onaj. Tako. Onda su oni rekli, kao doslovno su rekli, momak prošetaj, ne bavimo se mi tim. Jasne. Ja sam pitao ko je šef, onda su mi rekli, žao se gradonačelnik, čak, nažalost. Znači, nekoliko je koraka. Potrebno je skenirati stanje, vidjeti što se treba napraviti, ali potrebno je promijeniti razmišljanje ljudi. Dakle, kod nas je birokracija uzela toliko maha da jednostavno postala je sama sebi svrha. Niko neće ostati bez posla digitalizaciju, samo će se preusmjeriti posao na neke druge stvari. A olakšat će građanima puno, da bi se moglo puno lakše, brže i jednostavnije doći do tih papira, da ih ne bi morali bukvalno ganjati po gradu, već da bi se to moglo sve preko interneta. Da, ja tebe sad jedno konkretno pitanje, kao profesor inženjera, da li mi imamo ovdje domaće snage koje to mogu u narednim par godina odraditi? I onda evo, pitanje svima, samo šta je to, čekamo? Ne znam šta čekamo, ali imamo. I možemo to ja napraviti. Ja mislim da imamo. Interno, pazi, ja sam inače član izvršnog odbora Inženjerske komore Federacije Bosne i Hercegovine i potpredsjednik sam sekcije inženjera elektronike, automatike i telekomunikacija i uvjeren sam i znam, poznajem ljude iz cijele federacije, pa čak iz neke Republike Srpske koji su nam se pridružili, da imamo jako sposobne ljude i jako sposobne tvrtke koje to mogu odraditi. Pa da, na kraju krajeva mi imamo neke tvrtke koje su regionalni, tako što je, se kaže, lideri, zapošljavaju preko 200 osoba, a nemamo... Imamo domaću snagu, to je slažen sigurno. Imamo tu i dva sveučilišta, dva fakulteta, informatički smjerove. Znači, imamo snage u Mostaru, ali i mimo Mostara, ako treba, izvan u Sarajevu, Tuzli, Zenici, bilo gdje u Širokom Brijegu, znam ljude, znam tvrtke koji to mogu i koji mogu to odraditi. Ali bez toga i samo u Mostaru imamo naše domaće tvrtke koje bi to mogli odraditi. Samo je treba pružiti priliku da skeniraju stanje, predlože i da se ide u realizaciju. A mislim da novca ima. Apsolutno se slaže, evo ja ću navest jedan, pa mogu reći pozitivan primjer, to nije na nivou grada, nego županije, Zavod za zdravstveno osiguranje, kad se plaća one premije ili famozne markice, može se već par godina, znači uplati se uplatnicom, onda se učita uplatnica u njihov sustav, pošalje i onda vi dobijete potvrdu mailom da su dobili, onda za 3 dana dođe da je sve u redu. To je neki kao poludigitalizacija bi nazvao, ali recimo iskorak u odnosu na ovo što imamo recimo u gradu Mostar. Iskorak je, ali daleko od onoga što bi tek... Slažem se, to je malo ono nekao rješenje na nivou prije 20 godina. Priručno rješenje, ali koje je ovako hit za naš grad, ali u biti za napredni svijet to... Malo je smiješno, ali evo moram ja reći kritiku i građanima, ja ovako kad pričam, opet dosta ljudi ni to ne koristi, nažalost. Nažalost, opet dolazimo sad do te promocije.
Grad Mostar, jedan od stvari koje bi trebalo napraviti. Grad Mostar mora imati svoj ured ili sektor, što god, za online promociju i za marketing. Ne samo za domaće ljude, već i za goste. Pričali smo i spominjali smo digitalne nomade. To nije pitanje grada, to je pitanje države. Međutim, opet kao spomenuo sam EAD sekciju. Mi smo 2020. godine uputili inicijativu prema Ministarstvu sigurnosti da se pokrene pitanje viza za digitalne nomade. Zvali smo, što kaže, svaki tjedan. Pitali, stalno smo govorili, pa znate, korona je, pa dok se povjerenstvo sastane i tako dalje. Prošle godine, negdje u kolovozu, usvojen je zakon o strancima. Ja neću komentirati zakon o strancima, ali dio koji je vezan uz digitalne nomade je jako loše sačinjen. Znači, grad Mostar odmah sada, nakon izbora, mora okupiti ostala mjesta, općine, gradove iz Hercegovine koji su zainteresirani. Ići s inicijativom prema Ministarstvu sigurnosti, prema službi za poslove strancima, da se taj zakon doradi i dopuni po pitanju viza za digitalne nomade. A putem ureda i sektora za promociju grada Mostara i za marketing, promovirati ovaj grad da budemo prepoznati u svijetu. Jer kod nas turizam, evo samo još ovo prosluha, kod nas turizam se sveo na srpanj i kolovoz. Zašto ne bi bilo sjećanje do prosinca? Slažem se, iako gradanje će reći, opet Mostar i Hercegovina razvijaju se turistički. Opet je sad to puno bolje nego prije. Sada, je li to sustav ili je nešto stihijski? Pazi, razvijaju se. Ali opet kažem, koliko bi moglo se razvijati, koliko moglo biti, to je na početku. Igore. A znam dosta ljudi iz Hrvatske koji kažu u Mostar i u Sarajevo idu jer, mir je, nema rata, nisu nikad bili, hajmo otići. Dakle, mnogi stihijski dolaze iz Dalmacije u Hercegovinu ili u Sarajevo, odu na ćevape, budu par dana i vrate se, ali to je sve stihijski, tu nema sustava. Slažem se. Bi li mogao ljudima koji ovo gledaju i koji će gledati, da im kažeš prostim riječima šta je to digitalni nomad? Jer neki baš i nisu na ti s tim. Ja to najviše navest primjer. Znači, Meksikanac koji radi za tvrtku iz Singapura, a živi u Mostaru i troši svoj novac ovdje. I dobro zarađuju i dobro zarađuju, jer svi su oni plaćeni 3 do 4 tisuće dolara. I svi oni troše mjesečno sigurno 2-2,5 tisuće dolara. Portugal, Španjolska, Hrvatska, Estonija, Grčka su od toga napravili pravi biznis, Maldivi. Portugal imate čak neka mjesta gdje su jednostavno posvetili se digitalnom nomadima kao primarnom dijelu turizma. Jer su prepoznali da to su ljudi koji tu dođu po par mjeseci, ne samo 7-8 dana. A možda ostanu i zastalo. A možda ostanu i zastalo i jako puno troše, jer jako puno zarađuju. Znači, to je jedan veliki potencijal za Mostar i za regiju Hercegovine. Znači, jednostavno čovjek koji putuje svijetom, pa zadrži se u Mostaru 2 mjeseca. A ako mu se svidi, ostaće pola godine. Slažem se, onda će usput napraviti neki video blog, pa će neko drugi vidit. I promocije, i to se vrti. Slažem. Kažu da u Hrvatskoj, kažu pred nekim statistikama, ima svaki dan između 5 i 10 tisuća digitalnih nomada. Neki 5 tisuća. I nek troše mjesečno 2 tisuće dolara za svoj boravka tu. To je 10 milijuna dolara. To je godišnje 120 milijuna, to je oko 100 milijuna eura. A ja vjerujem da je to i više. I to je sve uključeno u ukupni turistički prihod Republike Hrvatske. Da, jer mi taj prihod ovdje nemamo. Da, jer mi smo svjesni da mi gubimo stanovništvo, imamo neke emigracije, ali to je većinom nisko obrazovani, rade neke poslove koje ni naši ljudi ovdje ne žele raditi. Puno bi bolje bilo da pored, nemam ja ništa pored tih ljudi, da ovdje dođu neki obrazovani informatičari koji će ovdje iznajmi stan. Tako je. Ali možda kasnije, pošto su naše žene najljepše ili... Možda i ostanu. Može, ostanu. Ne, sad si pomenu jednu stvar. Kažu, dolazi puno Nepalaca i Indijaca ovdje kod nas. Ja surađujem sa nekoliko profesora iz Indije. To su vrhunski znanstvenici koji imaju svoje privatne tvrtke, koji rade na njihovim fakultetima i sveučilištima, koji su puno bolje rangirani nego naše sveučilišta na svjetskim radilištima. Ali oni neće doći ovdje. Dođu oni Indijci iz ruralnih područja koji imaju 30 dolara ili 50 dolara mjesečnu plaću, pa dođu ovdje rad za više. Ja. Ovi znanstvenici, to je problem te Indije, što stalno govore. Znači, imaš 500 milijuna ljudi koji su urbanim područjima, imaš ti tu profesora, privatnika, imaš gospodarstvenika, a imaš oko milijardu ljudi koji su u onim ruralnim područjima, e oni nama dolaze. Mi trebamo privući ove znanstvenike, profesore, ljude koji će doći, informatičare iz Indije, Malezije, iz Meksika, Švedske, odakle god,
koji će doći ovdje biti, pa neko će biti 15 dana, neko će biti pola godine. Slažem se, mi imamo geografski položaj, imamo klimu. Savršen. Blizu smo mora, blizu mora, sve, planina. Sve. I dosta u principu i stranaca. Imamo li već stranaca koji žive u Mostaru? Ja sam upoznao neke Amerikance, Japance. I svi su oni rekli, ono, ima ovdje milion nekih zamjerki, ali dugoročno bi se oni ovdje mogli vidjeti. Znači, samo neke imamo, ljudi su ljubazni, ja često kažem, kad neki me pitaju, kaže, ja mi se samo svađamo između sebe, ali kad dođu gosti, mi smo svi, bez obzira o kome se radi, ljubazni prema tim ljudima. Gastro ponuda nam je super, klima, dobro, ovo ljeto je bilo malo prevruće, ali klima nam je savršena, to što ti ljudi vole, imamo planinu, imamo more, imamo sve, ali, znači imamo idealno mjesto, idealnu lokaciju za privući. Ali evo sada ću reći, u razgovoru sa strancima, nisu svi digitalni nomadi koji su ovdje se duže vremena zadržali, infrastruktura, žale se na to, šta ti kao građanin Mostara kažeš na te stvari? To je rak rana, meni posebna priča, jer ja sam iz Ilića, a sad živim na Rudniku. Dakle, mi u Ilićima ni dan danas nemamo kanalizaciju. Tamo negdje 86. 7. kada je se već malo popustilo, tada kočnica u bivšoj Jugoslaviji, bio sam ono ko momak, 19-20 godina, u jednom društvu, pa su neki rekli, kaže, ma nas ovdje u Ilićima ne vole, ovdje nekad u ratu, tamo 40. 45. je bila ustaška komanda, pa nas ne vole ovdje. Ja kao Hrvat Mostar nikad nisam imao problema, stvarno moram to priznat, bio ono, živio sam u ovaj moj grad, živim tu i bez ikakvih problema. Ali mi je bilo malo to čudno, ali rekao sam, pa vidiš, moguće da je to. Ali evo sad su 30 godina našne vlasti, a mi još nemamo kanalizaciju. Moj tata je neki dan platio čišćenje septičke jame 160 maraka. To je trošak potpuno bespotrebno. Cesta nam je u stanju. Ja, znam. Znamo kako je Ilička cesta, već su legende o njoj napisane. Stavljena je ploča nekada su započeti radovi. Ja sam se jučer provozao, nema nikakvih radova. Iako je prema portalu Bljesak Info, radovi su započeli 9.9. Evo ja sam jučer se provozao, znači neki desetak dana nakon toga radova nema. Ja ne znam što s tim, znači cesta, kanalizacija je u katastrofalnom stanju. A Rudnik je druga priča, to je moj sadašnji kvart, puno se gradi, što je super. Ima novi zgrada, niče, ali sa svakom novom zgradom dolazi puno novih kamiona, cesta se uništava. Voziti rudničkom cestom, odnosno tamo blajbučki žrtava, to me podsjeća na one moje Iliće. Tako da imaju jame, rupe. Rupe, tako ja. Kogod ne zna, ako naleti brže od 40 na sat, donjim dijelom auta dirne od asfaltu. To je redovito. I to se mora promijeniti. To je jednostavno, to je pitanje normalnog života tih. Igore, a da li si ti svjestan da u principu, to je problem koji se u Mostaru vuče, možemo reći od rata, da se uradi se nova cesta, padne kiša, sve pliva. Jednostavno u nas se nekako nekvalitetno radi i osobno sam svjedočio gdje je sadašnji gradonačelnik Korić, kad još nije bio, govorio kako to treba bolje, pa evo vidjeli smo konkretno kad se radila avenija, uradi se nova cesta i opet očigledno ispada nekako, nema pojma, ili je u nas loš nadzor, ili u principu možemo reći da nam je nadzor 100% loš, a onda ispada da mi baš nemamo građevinske struke koja zna raditi posao. Imamo mi građevinsku struku, međutim to više treba nadzora. Se posvetiti tome i treba nadzor reći ne valja para i raditi. Ponovi. Znači postoje tu i odvodni kanali, nisam građevinske struke, ali ono koliko znam otprilike što bi trebalo sve uzeti u obzir i da se ne treba svaka cesta raditi po pola godine ako se može završiti za 2 mjeseca. Ja. Evo, jedan moj kolega je pričao sa jednim iz gradske uprave zaposlenikom i on je rekao, a problem je to što nam ove firme šalju nam B tim da nam radi, A tim pošle negdje drugo. I onda meni se to nekako kosa na glavi digla, kad on sam prizna, u principu grad prizna kao da angažira neku firmu koja ti šalje neku drugu liniju. To je stvar grada. Pazi, ja sam u okviru svoje tvrtke gdje radim, bio u nekim tenderima nekad prije davno, ali kad smo radili tendere, mi smo tražili popis inženjera, ljudi koji će doći raditi tu. I svakog smo provjerili, znači nije nam moglo reći mi ćemo vama aplicirati za posao, pa kad dođe mi ćemo vam poslati. Točno smo znali ko nam dolazi. Ja znam da će, ako se to dozvoli, doći B ili C tim, ali zato trebaš, u poslu jedno pravilo, znojiš se da pregovaraš, da ne bi se znojio poslije kad izvodiš. Znači trebaš se znojiti da pregovaraš,
postaviti čvrste temelje u dogovoru, imati čvrst ugovor, i nakon toga će... U nas se vjerovatno smiju kad pregovaraju. A poslije se znoje kad se izvodi. E, to je to. Pa, a pitanje, znoje li se i tada, ali... Da, dobro, to je već drugi par rukava, ali kažem, treba se znoje kad pregovaraš. I treba ozbiljno pristupiti poslu u pregovorima, prilikom potpisivanja ugovora, točno da se zna što je čije pravilo, koliki je rok izvođenja. I ja sam uvjeren kad bi nekad dobar bio nadzor, pa kad bi neki izvođač radova, što se kaže, poplan odšao na glavu, kad mu rekao ponovi, tako pa je. Ponovi opet, da se više ne bi tako lako, čuli bi drugi, ne bi se više tako lako uzeli, tako zdravo za gotovo, idemo mi tamo Mostaru, B ekipu gurni. Znači, do nas je. Slažem ja kažem do nas je. Uvijek tražim izgovor nekom drugom, ajmo poći od nas, do nas je. Kad se mi drugačije postavimo, onda će biti sve drugačije. Slažem se. Sada opet jedno pitanje. Šta očekuješ na ovim izborima? Evo, konkretno osobno. Da li si ti tu, da li sebe vidiš kao nekog Don Kihota? Jesi li opterećen nekim rezultatom ili ideš čiste savjesti? To me je supruga neki dan pitala, kaže... Nisam s njom pričao. Koliko glasova očekuješ, ako nemam pojma. Znači, ja kad sam pričao sa Slavenom o ovoj listi za gradsko vijeće, ja sam rekao hoću zadnje mjesto. Smatram da ljudi koji su već duže u politici imaju pravo biti ispred mene. A dobro, zadnje isto markantno mjesto. Ajde. Ja sam tražio to zadnje i rekao sam, imam društvene mreže, i Facebook, i Instagram, i LinkedIn, imam jako puno pratitelja. Probat ću iskoristiti maksimalno i već iskorištavam svoje društvene mreže. Znači, Instagram prije svega, Facebook, LinkedIn i TikTok. A na YouTube imam dva kanala, privatni i poslovni, već sam nekoliko videa stavio iz svojih, ali od kolega i kolegica, i ima, već je primijećeno, već se to, znači, pregledava. Znači, postoji interes, e sad, koliko će biti ljudi, hoće li biti kiša, pa će jedno je like, drugo je glas, to mogu reći, to je slažem. To. Znači, na kraju ti se može doći da će reći, ma kiša pada, ili fino je vrijeme, odu na izlet kad su izbori, pa neću izaći. Koliko očekujem, nemam pojma, ali znam da ću učiniti sve od sebe da ljudima kažem, da ispričam ovu svoju priču, ono što, zašto sam ušao u politiku, a i ušao u gradsko vijeće ili ne. Ja sam dogovorio ovdje sa ljudima o HRS-u, kogod da uđe u gradsko vijeće, a vjerujem da će ih biti nekoliko, ja ću svoje teme preko njih gura dalje. Znači, pripremat ću sve što bude trebalo da oni te teme stave na gradsko vijeće. Znači, ja ću nastaviti raditi. U principu ti želiš reći da sebe vidiš dugoročno u ovome radu, da nisi tu samo slučajni prolaznik. Pa slušaj, kad sam ušao u ovo, neću odustati. Dugo mi je trebalo da uđem u ovo, bio sam totalno političan, nije me uopće zanimalo. Jesi mogao si ranije. Mogao sam i ranije, ali nisam htio. Ali sad kad sam ušao, sad ne mislim odustati. Znači, ne mislim ja da ću ući u gradsko vijeće, ne očekujem to. Ako uđem, super, ali ako ne uđem, ima mladih ljudi koji će ja pripremiti sve papire, sve, onda ću reći, a sad izvolite to, progurajte dalje, odnosno, ajmo na tome raditi. Pa dobro, Igore, držim te za riječ, nadam da će tako biti. Hoću 100%, jer imam motiv, imam svog Antonija. To mi je motiv puno veći nego da se borim za sebe. Evo, ja bi s ovim lagano završio za odjavu, opet da kažem kao u prošloj emisiji, dobro proučite. Koga ćete izabrati, proučite šta su ti ljudi radili do sada, malo se raspitajte, mi smo mala sredina i pazite koga birate.